Evo najprije nekoliko riječi. Pozdravljam sve vas, stovatelje blažene Gospe i molitelje Svete Krunice, koji smo se, kao i prošlih mjeseci i danas u ovom prvom mjesecu u novoj godini, ponovno okupili na ovom trgu, a koji je u prošlosti, osim ove naše zajedničke molitve Krunice, vidio mnogo vjerskih molitvenih okupljenja. Ko je Isus, koji neka nam savrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Ale.